Čak 121 naslov državnih prvaka u svim uzrasnim kategorijama. Više od 1800 raznih medalja s domaćih i međunarodnih turnira. Sve to osvojili su Hrvači Hrvačkog kluba Podravka. I to u posljednjih 15 godina, čime su bez premca najuspješniji sportski kolektiv u Koprivnici. Na računu nemaju milijune poput nogometnih ili rukometnih profesionalaca, samo volju, želju i htjenje kako bi od dječaka i djevojčica stvorili sportaše, a od sportaša pobjednike, kako na sportskim borilištima, tako i u kasnijem životu. Koprivnički dječaci svih ovih godina dokazali su kako su među ponajboljim Hrvačima u državi, pa je sada vodstvo kluba odlučilo napraviti novi iskorak. U razgovoru prije ovog s tajnikom kluba Vedranom Blažekovićem doznali smo da Hrvački klub Podravka, koji zapravo niže mnogobrojne uspjehe svih ovih godina, odlučio popularizirati hrvanje među djevojčicama. Upravo čemu se radi? Pa eto, s obzirom da su prve cure su došle bratskom vezom, znači i na temelju toga, na temelju dobrog glasa su se prikupile i ostale djevojčice i eto sad brojimo nekih 15 djevojčica u klubu. Došla sam na ideju da treniram hrvanje jer tu ima puno gimnastike, a dok sam bila mala trenirala sam gimnastiku iako je volim, a i htjela sam naučiti hrvanje. A reci mi, sad u subotu nastupaš na najvećem natjecanju do sad, zapravo tvojem prvom na kojem ćeš biti, što očekuješ? Pa očekujem da budu mi dobri rezultati i da budem uspješna bila. A što tata kaže na to? Pa tata kaže da je jako zadovoljan kako se hrvam i zadovoljan je jer idem na hrvanje, jer je on to volio. Pretpostavljam da se onda sam trening razlikuje nešto u odnosu na dječake i djevojčice? Pa razlikuje se, znači temeljimo jako puno na gimnastici, znači naš trening radi razvitka fleksibilnosti, eksplozivnosti, koordinacije koristimo veliku većinu gimnastičkih elemenata na parteru. Iako se hrvanjem bave tek nekoliko mjeseci, djevojke su dokazale kako se na strunjači mogu boriti i sa svojim vršnjacima. Neke od njih već bilježe i prve pobjede protiv dječaka. A reci mi, što kažu tvoje prijateljice u školi, dečki, na to što se baviš hrvanjem? Pa sretni su što bar uspijem nešto osvojiti, biti dobra u nekom sportu. Pretpostavljam da te dečki u razredu onda ne zezaju kad znaju da se baviš hrvanjem. Pa neki znaju, ali onda skuže da nije baš to dobro. Da im nije baš pametno. A kako to da si odlučio uopće baviti hrvanjem? Dosta dečki odlaze na nogomet i neke sportove s loptom. Pa prvo sam bio na rukometu, onda mi je doktor preporučio da odem na par treninga hrvanja i tako mi se svidjelo pa sam odlučio za hrvanje. A reci, vidim, ima tu djevojčica koje jako dobro hrvaju. Ima li neko od njih s kojima se vi dečki baš ne bi voljeli hrvati? Ne. Mislite da ste bolji od? Pa mislim da da. U subotu pred klubom je organizacija još jednog međunarodnog hrvačkog turnira Zlatni pijetao. To je priča koja traje već duži niz godina. Pretpostavljam da i ovaj vikend nas očekuju zapravo stotine i stotine mladih Hrvača, Hrvačica koji dolaze iz svih dijelova Europe. Tako je, pa već sad po nekim preliminarnim prijavama imamo oko 250 Hrvača, znači to će se protegnuti još na nekih možda i 400, tako da u subotu od 10 sati kada kreću preliminacijske borbe, bit će krcata dvorana, nakon toga nam slijedi u 2 sata svečano otvorenje i nakon toga idu borbe za medalje, odnosno bolji plasman. Svi koji su zainteresirani mogu doći u... Naravno. Znači svi koji su zainteresirani, evo ovim putem ih pozivam da slobodno navrate do dvorane, da poprate naše domaće klince, da ih bodre i da vide ovaj prekrasan sport.